Bog ljudi, ja sam Maja Topić i dobrodošli na moj YouTube kanal. Za današnji video htjela sam u biti s vama popričati, odnosno predložiti vam nekoliko poklona za nadolazeće blagdane, a ako se ne uspiju iskoristiti sad za nadolazeće blagdane, svakako smatram da bi bili sasvim solidan izbor i za Valentinovo. Pa krenimo. Pretpostavljam da ako me pratite već duže vrijeme, da možete u biti pretpostaviti s čime ću krenuti, naravno, sa parfemima. No, međutim, krenut ću sa muškim parfemima. Iako znam da nemamo svi isti ukus u mirisima i zaista nekad je možda čak i teško pogoditi koji bi parfem odgovarao onome kome kupujemo za poklon, osim ako tu osobu dobro poznamo. No, međutim, pokušala sam suzit ovaj izbor na tri mirisa koja mislim da bi se svidjela široj masi. Pa prvo je neizostavni Dior Sauvage, vrlo je popularan i zaista ga jako mnogo dečki nosi. Znači, moj Atiša, inače moj suprug, on je onako poprilično izbirljiv po pitanju mirisa i ne sjeda mu jednostavno svaki. No međutim, Sauvage mu se toliko svidio da ga skoro i potroši. Znači, ovo je zaista miris koji onako jako teško se može s tim pogriješiti. Ukoliko znači želite kupiti neki onako malo skuplji, luksuzni, kvalitetni miris. Druga opcija je Versace Dylan Blue miris. Ima ovu prekrasnu kraljevsku plavu bočicu sa zlatnim detaljima. Ja bih čak rekao da ovaj miris može ići i za mlađu populaciju. Znači, ako na primjer ste, ne znam, mladi par ili mlađem bratu kupujete i slično, mislim da je svakako ovo jedan od dobrih prijedloga. I kažem, on je nešto na povoljniju, nešto povoljniju u odnosu na Diorov. I treća opcija Issey Miyake. Kod brenda Issey Miyake najčešće se kriju svježi mirisi, onako koji su safe scent, ajmo to tako reći, znači za one koji su onako ne vole jake intenzivne mirise, ovaj bi svakako mogao biti jako dobar odabir. Što se tiče cura, tu konkretno nisam planirala mandat baš prijedlog nekog mirisa, koliko sam se u biti htjela osvrnuti na to da u ovo vrijeme, znači vrijeme darivanja, jako puno parfumerija u ponudi ima poklon setove. Što je u biti izvrsan trenutak da iskoristite value for money, ajmo to tako reći, jer zajedno sa setovima koji su najčešće po cijeni samog parfema dobije se nešto još u sam taj parfem u sklopu tog seta. Najčešće to losino za tijelo, gel za tuširanje, kozmetička torbica, mist za tijelo, zavisi kako koji brand prakticira, ali kako se koji brand odluči. Ja sam tu samo za primjer stavila, znači, Narciso Rodriguez, znači Narciso u bijelom pakiranju, prvi, koji je, znači, stigao sa losionom za tijelo od 50 ml i sa glitter torbicom za večernje izlaske. Znači, to je sve zajedno bilo u setu po cijeni parfema od 50 ml. Dalje, jedan od super poklona su i mirisne svijeće. U biti ima dvije mirisne svijeće različitog cjenovnog ranga. Ova je kupljena u Ikeji, znači dolazi ovako u kutiji koja se diže na poklopac i totalno je efektna, znači baš je onako super kao za... totalno je efektna, znači super je za kao ukras, ima taj zlatni poklopac gore, znači nisam je zapala, ali predivno miriše i totalno figura, znači negdje da se stavi ili na stol ili na policu, gdje god, totalno je fora. Ona, ja mislim da je koštala negdje 70-80 kuna otprilike, mislim da možete čak provjeriti na Ikeinom web shopu i imaju 3 ili 4 vrste. Malo skuplja varijanta, koja predivno miriše, je Kringle Candle, ova se zove Grey, ova doslovno miriše kao muški parfem, vrlo je oštar, drvenast, pomalo smolast i predivno miriše, znači doslovno pola kuće miriše po ovoj svijeći kad je zapalim i zaista traje jako dugo. Također nešto što mi je skroz fora, ona općenito kao poklon su i novčanici. Poklonjeni novčanici totalno pun pogodak, kvalitetni su, malo jesu skuplji,
no međutim jako su kvalitetni, kožni su svi i totalno su fora. Furlu imate u Zagrebu u Teslinu ili možete naručiti online. Trenutno imaju čak i do 50% popusta na neke proizvode, imaju besplatnu poštarinu. A ako se eventualno odlučite za nekakav proizvod koji nije na sniženju, imate pravo i na 15% popusta na prvu kupovinu, što je isto, ajde, ok. Znači, dočarik dolazi ovako, jeli, u kutijici, dolazi u ovoj maloj torbici i znači, ovo je u biti najosnovniji novčanik koji doslovno, u kojem može doslovno stati par kartica, što je meni osobno dovoljno, znači osobna, zdravstvena i kartica za trgovinu. Rijetko kad nosim cash i bolje da ga ne nosim, jer svaki put kad potrošim, na pomadi sam potrošila, kada trošim na karticu, onda barem znam, imam uvid jel, u potrošnju, ovako sa gotovinom. Znači doslovno, disbija, šta sradija. Nema pojma. Također, tiče dečki, vidjela sam neki dan da u Milleru ima čak skroz onako neloš izbor novčanika između 80 i 150 kuna u vrh glave, tako nešto otprilike. Nisam sad gledala svaki jer ima ih hrpa, to sam gledala u Milleru na Ljubljanici. I zaista ima raznih veličina i oblika. A ako znate koji partner, djevojka, mama, nije bitno, jako voli, a već ima taj parfem i ne treba još jedan, mislim da je praktična uputnost kako na primjer losion ili, ili mlijeko za tijelo u mirisu tog parfema kojeg one već imaju. Znači, to svakako bi predložila neki od luksuznih krema, na primjer za tijelo ili losiona, prvenstveno zbog formule i kvalitetnijeg mirisa koji ostaje na koži. Ne, svakako druga opcija može biti i nešto iz body shopa, jer ko ne voli body shop. Nažalost ima ih samo trenutno u Zagrebu za kupit, tako da navodno se spominje da će iduće godine imat web shop, tako da svakako će biti praktično i zgodnije za naručivati. Znaju često imat nekakve akcije, popuste 3 za 2, 10, 20, 30% šta god, tako da i to nije loše, sad ne znam hoće li imati kakvu akciju tijekom ovog mjeseca, ali u svakom slučaju imaju kvalitetne proizvode po skroz ok solidnim cijenama i imaju znači doslovno šta god vam srce želi, od njega lica pa sve do njega tijela, imaju trenutno limitiranu kolekciju ponudi, tako da sigurno se može naći nešto što bi vašoj ljepšoj polovici odgovaralo za Božić, jer kažem sa body shopom mislim da rijetko ko može pogriješiti. Jer zaista imaju lijepi proizvoda. Također zgodnih i super poklona svakako je nakit. Mislim da je nakit zaista odličan odabir, znači naušnica ili narukvica ili lančić, šta god. Ja na primjer imam nove naušnice, kupljene su znači online na stranici PD Paula. Linkat ću vam sve što sam spomenula u opisu ovog videa. Znači, totalno su fora i efektne su, nisu čak toliko ni teške. Ja sam inače alergična na bižuteriju, tako da u principu samo zlato, srebro, bijelo, zlato i čelik mogu nosit. I ovo su znači zlatne naušnice, a i imam ove male sa stranice By Nook, koja je europska stranica, mislim da su iz Nizozemske. Ima totalno fora nakit. Ovo sam uzela naušnice sa inicijalima Antiše i moje dječice i mene. I znači imaju ovako cirkovni prozirni, imaju šareni, čak imaju crni, ali crni nisam uzela, možda nekom drugom prilikom. I isto tako lančići. Znači, na primjer, ovaj mi je fora totalno na horoskopski znak medaljon. Besplatna je poštarina na stranici By Nook i 10% popusta daju za prvu naručbu. Ovo je isto tako, znači isti materijal, malo duži je znači lančić, izgleda kao mala knjiga i unutra možete u biti staviti sličicu. Znači na svoje djece, roditelja, što god, mislim totalno je fora. Ova je sa naše hrvatske stranice Mi Alma, isto ću vam također linkati i zaista isto su tako cijene negdje oko 200 kuna, malo manje 200 kuna, ali to su znači ako pažljivo se brinete za ovaj nakit, znači ako ga ne izlažete parfemima, vlazi, vodi i slično, može zaista trajati jako dugo.
vrlo efektan i onako pažljiv poklon i, iznad svega izgleda super. I posljednji poklon, nemojte ni se rugat, poklon je za cure i za dečke svakako. U biti može za cure, za dečke i za djecu. Riječ je o pop figurici akcijskih junaka. Ja jako volim Wonder Woman, znači volim je doslovno kad sam bila dite. Lindu Carter sam gledala i to mi je bilo onako... I ok, danas su je utjelovila Gal Gadot. Tako da ova figurica je doslovno sve. Znači ja sam ono predložila kao jedan od potencijalnih poklona ili za djecu ili za, kažem, dečka, muža pogotovo ako je, znači, voli akcijske junake, ako voli DC, Marvel, ma, čak i ide šire od DC Marvela, vidjela sam neki dan da imaju Fortnite figurice, znači nema šta nema, vidjela sam ih u Millerovom, može se naručiti online. To je zaista nešto s čime ne možete faliti i mislim da je skroz fora i originalan poklon. I ko zna, možda nekad bude imao puno veću vrijednost nego što ima danas. Šta mislim, a ko zna. Uglavnom, to vam je to, bit moj prijedlog, a nadam se da vam se nešto od ovoga svidjelo, da ste dobili barem inspiraciju što biste mogli nekome kupiti za Božić, ako ne za Božić, mislim, Valentinovo je doslovno 2 mjeseca poslije, tako da hvala vam na gledanju. Molila bih vas, evo, ako vam nije problem, da se pretplatite i da kliknete onaj ono zvonce i naravno svi komentari su dobrodošli. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!